Izložbom Izbor iz fundusa 40. obljetnica Galerije Galženica obilježava se ovaj značajan jubilej prve i jedine velikogoričke galerije koja prati, promiče i producira suvremenu umjetnost. Galerija Galženica otvorena je 1980. godine i zapravo je vezano za izgradnju čitavog ovog naselja Galženica u kojemu se nalazi. Dakle, ta se gradi veliko naselje sa brojnim stambenim objektima koji su bili vezani za nove pridošle stanovnike. I arhitektica Hrvojka Paljan, koja je bila zadužena za čitav taj urbanistički plan izgradnju ovoga dijela grada, je došla na ideju kako bi bilo dobro da se u tom novom naselju izgradi jedan kao centar za kulturu koje bi bilo mjesto okupljanja stanovnika, mjesto za druženje odraslih i sl. Tako je prije 4 desetljeća na trgu Veljka Vlahovića, danas trgu Stjepana Radića, niknuo Dom kulture s knjižnicom, kinodvoranom i galerijom. Od samih početaka bilježio je veliku posjećenost, a kroz godine se u fundusu Galerije Galženica našlo 73 dijela moderne umjetnosti. Široj javnosti ti su radovi zadnji put prezentirani 1996. godine. Tako da smo odlučili ovu obljetnicu obilježiti s jednom izložbom iz fundusa, s obzirom da široj publici zapravo nije poznato to što mi točno baštinimo. Izabrali smo 40 radova povodom 40 godina i tu su zastupljeni najznačajniji umjetnici koji imamo. Dakle, u fundusu od Miroslava Šuteja, Nives Kaurić-Kurtović, Boris Bućan, Ferdinand Kulmer. Izabrana dijela podijeljena su u 4 diskurzivne cjeline: obrisi prirode, s one strane, tijelopisi i prema suvremenosti. Izložba se može pogledati do 15. siječnja 2021. godine, ponedjeljkom, srijedom i petkom od 10 do 16 sati, a utorkom i četvrtkom od 16 do 20 sati.